Dragi prijatelji, evo nas, nalazimo se u sobi Indigo Ratnika koji vam je evo, pozadina koja vam je verovatno poznata. Uh, ovaj put vam se obraćam s jednim ovako malo drugačijim videom. Uh, evo prvo da vam pokažem, evo to je, moj, to je moj krevet i evo tu je malo neobičan zid, radi se o, uh, to je šuvar, to je izolacija. Uh, tu su nekakve uspomene, ovo ljevo je iz Egipta, ovo desno to je iz uh, Tajlanda. I otprilike um, 150 metara u, u tom smjeru nalazi se jedan neboder ili susjedni neboder, jer ja sam tu isto u jednoj dosta visokoj zgradi. I na tom neboderu nalaze se antene za mobitel, Evo, dragi moji, sad pogledajte, kad se ja približim tom zidu, nabavio sam uređaj koji pokazuje zračenje i to ozbiljno zračenje. Dakle, to je 20, to su a, mikrovati po centimetru kvadratnom. Sa skokovima do 50, dakle, cijelo vrijeme se može čuti kako kako pišiti, znači evo, čuli ste malo prije, bit će i sad verovatno opet, dolazi u nekakvim naletima, ne znam sad točno, ovaj, verovatno kad, kad, antena opali taj signal, ne znam to točno kako funkcionira, ali uglavnom konstantno se kreće oko 17 do 20 sa skokovima do 50. Evo vidite ovaj crveni graf gore i svako malo on zapišti Znači, radi se o uh, vrlo, vrlo jakom zračenju za koje ja iskreno pojma nisam imao da imam u sobi i to ni manje ni više nego na svom krevetu. Evo, slušajte vi ovo. I, eto, uh, ja sam uh, nabavio ovo tu. To su aluminijske folije, to nisu one kuhinske, ovo su... Uh, malo, malo solidnije i s time planiram obložit ovaj zid i nakon toga, nakon toga ćemo provjeriti kakva je situacija sa ovim katastrofalnim zračenjem javim se uskoro pozdrav i evo nas pogledajte kako to izgleda izgleda užasno izgleda jako loše. A, ovo je privremeno nekako rješenje, jer ću napraviti ću da kad budemo išli uređivati, pa ću onda napraviti da bude šuvar sa ove strane, a foliju ćemo sakriti ispod da se ne vidi. A, ovo je bilo više nekako, ajmo reći, privremeno rješenje da, da, se, da se, proba ovaj, riješiti problem. I evo sad da vam pokažem ono najbitnije. Znači, evo ga, pogledajte vi sad ovo. Na sredini prostorije imamo 5 do 6. Možemo se malo probati približiti zidu. Evo, pogledajte vi ovo. 7 je na zidu, 8. Dakle, duplo manje nego što je bilo, s time da više nema onih skokova do 50. Zapravo nema skokova uopće. Znači evo možemo malo probati ovu stranu zida, evo pogledajte tu, 7, 6, kad se udaljim onda obično još malo padne, evo sad je tu 8, dobro tu desno je prozor pa je možda malo i tu uhvatilo, ali ajmo reći da 8 e, do nekakvih 10, ispod 10 je uglavnom, rijetko kad bude preko 10. Tako da eto, dragi moji, koliko god ovo smješno izgleda i koliko god oni nas nazivaju tin foil heads i tako dalje, aluminijska folija eto čuva naše zdravlje, jer znamo svi koliko je štetno to zračenje, to jest ako ne znate, informirajte se Uh, postoje grozne priče o ljudima koji su izloženi takvim stvarima i koji se onda razboljevaju od malignih bolesti. Uh, provjerite kakve su prostorije gdje spavate, gdje živite, gdje radite i probajte se zaštititi. Pozdrav!